Znamo da se i veliki broj mladih ljudi suočava sa diskushernijom. Zašto je to tako? Koji su sve uzroci nastajanja? Kako možemo i šta treba da uradimo nakon što primetimo odgovarajuće simptome? O svemu tome i o lečenju, naravno. Danas razgovaram sa Suzanom Nerandžić, kiropraktorom iz WestMedica. Dobro jutro, hvala što ste tu. Dobro jutro. I sad, to nekako jeste možda i čudno za mladog čoveka kada krene da osjeća te neke tegobe u donjem delu leđa i ja mislim da mali broj njih pomisli pa sad imam diskusherniju, pa onda se nekako zanemaruju ti simptomi. Koji su sve uzroci nastanka lumbalne diskushernije? Da, lumbalna diskushernija jeste u stvari najčešća diskushernija u našem telu. Ona se u principu može javiti u bilo kom delu kičmenog stuba, ali je najčešća u lumbalnom delu kičme. Danas mlade osobe iskuse diskusherniju i dožive te simptome baš iz razloga ovog prosto novog modernog života i oni već sada u suštini dosta već i čuju o tom terminu i već i povezuju i polako i sigurno oni su negde, da kažemo, možda čak i najrevnosniji i negde se javljaju već pri samim tim nekim inicijalnim simptomima koji su u suštini samo bol u kičmi. Već kada se klinička slika razvije, to je već znak da je vreme, da je diskushernija već duže vreme prisutna. Tako je, da. Tako da su oni poprilično revnosni upravo iz razloga da bi mogli da se na kraju krajeva i bave fizičkom aktivnosti i da bi mogli da budu produktivni sebi. Hajde da objasnimo šta je lumbalna diskushernija. Šta se tu dešava? Pogotovo moram samo da naglasim da je vrlo važno da danas pričamo o tome, obzirom da se pre 15 godina se usvojio termin Svetskog dana Kičme i Kičmenog stuba, tako da je danas 16. oktobra u stvari baš pogodno vreme da pričamo o toj temi. Diskushernija je u principu, ajde za nekoga ko nikada nije čuo taj termin, naša kičma se sastoji od pršljenova, a ona da bi bila funkcionalna, da bismo mi bili pokretni, da bi mogli da izvodimo pokrete savijanja, okretanja, za to su zaduženi jastučići koji se nalaze između pršljenova. E sada, kako prosto proces starenja počne, onog momenta, to je već u nekim 20. godinama kada se završi rast i razvoj, mi već tada ulazimo u proces starenja, što je prirodno. Diskusi, ti mali jastučići između pršljenova gube tu prirodnu fleksibilnost, gube elastičnost, gube vodu. Prosto mi vremenom svakako i gubimo kolagen i vodu iz organizma, te tako i ti diskusi gube svoj kvalitet i onda prilikom nekih, loših radnji, dugotrenog sedenja ili prekomernog pak fizičkog napora, diskusi polako počinju da pucaju. Tu su, znači, nalaze vlakna koja polako jedno po jedno puca i onda se ta jedna unutrašnja želatinozna masa iscuri i ona uvek iscuri negde. Tu nam je tako priroda i anatomija postavljena da se na mestu gde iscuri diskus baš se tu nalazi koren nerva. Tako da ta iscurela masa baš pritiska taj koren nerva i iz tog razloga pacijenti osjećaju trnjenje obično jedne noge. Obično ta masa iscuri na levu ili desnu stranu, retko iscuri ka sredini i to se dešava. Onda imamo simptome duž oba ekstremiteta, to je malo već komplikovanije i za lečenje i tako dalje. Ovo su sad, da kažemo, ajde teži slučajevi. Ako se osjećaju bolovi samo u tom donjem delu leđa, kada se duže hoda ili duže stoji, šta se preduzima? To se u principu onda, da kažemo, negde, ajde dok se ne uradi još magnetna rezonanca koja je u stvari negde, da kažemo, dijagnostika broj 1. Ako se bol zadrži u lumbalnom kičmi, to mi zovemo lumbalni sindrom. To je negde stanje koje je negde najjednostavnije za rešavanje, ali ako se i ono zapusti, postoji tendencija da će se razviti neko od ovih prethodnih stanja. I šta onda treba preduzeti u stvari? Kako ide taj tok lečenja? Jako je važno da se u principu prvo i osnovno pacijent ne mora da ide odmah na snimanje. Danas je trend da se kičma snima mahom. Ne bih to toliko koristila zato što je to trenutno stanje naše kičme. A mi da bi u nekom momentu, ako nam se posle u nekom momentu pogorša stanje, opet moramo da imamo snimanje. Znači prva i osnovna stvar je da se jave lekaru. Lekar će odraditi klinički pregled. Već na samom pregledu pregledu mi imamo negde uvid u kakvom stanju naša kičma. Možda budu dovoljne samo vežbice, određeni savjeti kako da se ponašate, a u principu negde terapija je svakome ko iskusi bol u kičmi neophodna. Da li su tu u stvari važne i te vežbe i stezanje? Jesu, vežbe i stezanje su izuzetno važne, znači zato je važno da se dođe na pregled i da fizioterapeut već dalje nastavi da radi sa njim. Napravi se procena koji su mišići skraćeni, koji su oslabljeni, pa se tako napravi individualni program za svakog pojedinačno. I šta tu čini kiropraktor? A kiropraktor je izuzetno važan zato što se u suštini na mestu nastanka samog uzroka problema imamo moment gde se ti zglobovi pršljenova nisu u dobroj poziciji. Znači, onog momenta kada imamo bol u kičmi, mi u principu tu imamo i spazam mišića, ali imamo definitivno i ta pomeranja zglobova. Tako da kiropraktor podešava te zglobiće, vraća ih u poziciju, omogućava da se naša kičma nastavi da se pomera u svim pravcima u kojima ona u stvari i fiziološki treba da se pomera. I kakve akcije WestMedic ima za naše gledalce i za sugrađane? Sada je to o ovoj temi o kojoj smo govorili na sve tri naše lokacije, dakle Terazije, Senjak i Novi Beograd. Sve osobe koje imaju tegobe sa donjom kičmom mogu da se jave na besplatan pregled fizijatra da bi prosto znali kako dalje da postupe i da ih posavetujemo šta dalje. Mnogo hvala, Suzana, i ovo je stvarno bilo korisno zato što veći deo populacije, nažalost, ima ove probleme. I da li su stariji ili mlađi, uopšte nema pravila.